Start prve skupine, 400 metara. Bliži se svom kraju, dobrodošli na 400 metara, da vidimo prva, druga staza, Jezernik i Antonio Ban bore se ovdje za što bolji plasman, ali Jezernik tamo sada ubrzava, pritišće, prestiže Antonio Bana i Jezernik će ovdje proći sa novim osobnim rekordom od 52.11, evo lijepo ubrzanje za kadeta još uvijek Agrama, tako da dobro je to.